Branko Staničić, Stela Varezić. Svečano su dodijeljene nagrade učenicima osnovnih i srednjih škola grada Dubrovnika te studentima za postignute rezultate u školskoj i akademskoj godini 2022-2023. Svi nagrađani uložili su puno truda i rada, a sve uz podršku svojih mentora. Znači, dobila sam prvo mjesto na državnom natjecanju World Skills iz discipline turistička destinacija. I eto, pripremala sam se puno po školi i imala sam priliku da sam imala predobre profesore koji su me stvarno stručno pripremili, tako da to mogu prepisati jedan veliki dio njima. Pa puno mi znači, mislim, ponosna sam na sebe, na svoje profesore, na svoju školu, ali baš sam zahvalna. Zahvalnost bi možda bila glavna tema svega ovoga. Uspjeh na državnim natjecanjima ostvarili su brojni osnovnoškolci. Na državni Lidrano smo išli. I sad smo došli ovdje. Bila je smotra. Bilo je školsko, gradsko, županijsko i državno. Prošli smo i došli smo do državnog. Koliko ti znači ova nagrada što si je dobio? Pa dosta. Drago mi je što smo bili. I putovali smo i bilo nam je lijepo. Drago mi je. Drano, mi smo otišli na državno, bili smo na državnom natjecanju Lidrana. Svi smo sretni, zabavni i htjeli bi opići na Lidrano i tako. Gdje ste bili na Lidranu? Bili smo u Vodicama pored Šibenika, na državnom natjecanju i ovdje u gradu. Išli smo u Vinkovce i dobili smo drugo mjesto, ženske. A što ste išli, što ste pokazali u Vinkovcima? Pa na judo turnir smo išli i pokazali smo sve što znamo. A što sve, je li bilo teško? Pa jest, trebali smo se izboriti za sebe. I sad ste dobili ovdje nagradu, je li ti drago? Da, previše. Odlično. Nagradu je primilo više od 100 učenika. Dodijeljene su prvi put, a ovakav primjer poslužit će kao poticaj i drugim učenicima i učenicama da se rad i trud isplate.